Šta su adrenalin, brza vožnja i zvuk motora, najbolje znaju vozači dvotočkaša. Sportski tereni u Palama bili su okupljalište bajkera iz različitih evropskih zemalja kako bi podržali i otvorili prvi moto susret u organizaciji motokluba Long Riders. Prvi moto susret, mogu da kažem, međunarodni, zato što nam je došlo i Bugara, Slovenaca, Hrvata, Crnogoraca. Da kažem da sam prezadovoljan odzivom, kako se zove, ljudi koji su došli na ovaj naš motoskup. Mi smo krenuli sa nekom žurkom, onda smo napravili ovo, evo sad vidite i sami. Odziv je nevjerovatan. Prvi moto susret u Palama ima i humanitarni karakter. Sva sredstva sakupljena od ulaznica bit će uplaćena na račun Udruženja djece sa posebnim potrebama Sunce. Uspjeli su ljudi sopstvenim snagama, pa rekao bih na mišiće da izgureju, i mislim da su i tekako uspjeli u želji da pale široj publici putem vaše vrlo gledane televizije predstave ovo naše malo mjesto u što ljepšem svijetu. Eto, pokazali smo veliko srce, pokazali smo humanost, pokazali smo da smo dobri domaćini. Učesnici prve paljanske motorijade imali su defile ulicama Pala, gdje su svi građani mogli vidjeti ljepotu i snagu dvotočkaša. Na sportskim terenima održano je i nekoliko bajkerskih igara, kao što su bacanje gume i obaranje ruke. A oni najuspješniji osvojili su i nagrade. Došli smo isključivo zbog organizatora i ekipe koja je ispijala pivo, bila je neozbiljna, nisu bili spremni, tako da smo sigurno dobili. To je to, druženje. Evo, kako su vas Paljani dočekali? Odlično, odlično. Možemo li očekivati i narednih godina koliko postane tradicionalno da budete ovdje? Naravno, većem broju, sigurno. Opale je mnogo hubo, novo mi haresva, priroda prekrasna, хората са уникални. Pozdravljam svičkite motoristi od Pale i od Republika Srpska. Obzirom da je njihov ovo prvi motosusret, a mi se već poznajemo sa nekih motosusreta kad su oni bili gosti kod nas, došli smo i zaista nemamo ni najmanju primjedbu prema njima. I prema organizaciji, to je to. Evo, kakav je provod? Pa dobro, otprilike sve su to neki poznati ljudi, poznate šeme. Kad se sastanemo, družimo se sve u duhu tih naših nekih dvotočkaša. Zaista sve je okej, onako kako smo i očekivali. Pečat prvoj motorijadi dali su rock koncerti grupa Gnjev Anđela, Paranoidi i Kulturni centar, u kojima su građani i bajkeri uživali satima. Organizatori imaju plan da ovaj motosusret postane tradicionalan i da iz godine u godinu sakuplja sve više ljubitelja ovog sporta.